Volonteri Crvenog križa Orašje obilježili su ovaj datum obilaskom svojih starijih i nemoćnih korisnika kojima su uručili donaciju u vidu pelena za odrasle. To su osobe koje ne mogu doći po pelene i koji žive sami, kao što znamo, žive sami, pa otićemo mi se potruditi da im uručimo te pelene koje smo dobili od Federalnog Crvenog križa. Šta vam pomoć znači? Puno, puno znači. Nisam gladna, nisam žedna. Tijekom protekla tri mjeseca volonteri su obišli 250 obitelji na području grada Orašja kojima su uručili pakete humanitarne pomoći. Što im kažu, pruža veliko zadovoljstvo. Najveća mi nagrada kada osmijeh tih osoba koje se raduju da ih posjetimo, da popričamo s njima. Meni je to, kažem, već sam navikao, teško pričati. Ja kažem, to je meni taj osjećaj kad pomogneš ljudima u potrebi, koji zavisi od tuđe pomoći. Volonter, kao volonter, ako ima posvijest da čini dobro djelo, da zadovolji korisnika, teren, bilo što je u njegovoj mogućnosti, on je sretan. Crveni križ Orašje do kraja godine očekuje još nekoliko humanitarnih akcija. Trebalo je po tim informacijama koje smo dobili doći i drugi krug paketa od strane robnih rezervi koji su najavljeni još u 11. mjesecu, ne znamo zbog čega to još nije, i očekujemo još od strane naše vlade, odnosno ministarstva zdravstva i socijalne politike, pomoć za potrebite ljude za božićni i novogodišnji paket. Međunarodni dan volontera organizacijom Dana otvorenih vrata i upisom novih članova obilježili su i mladi Crvenog križa Orašje, a imali su i prigodno druženje na kojem su uručena priznanja za volontere godine.